kada se gore u visini oglasi grom, kada munja zasvijetli i propara nebo i snažnim se trijeskom sruči na zemlju, u mitskome prostoru i vremenu osobno se javlja najviše božanstvo. Gromovnik. Iz svetoga prostora pokazuje se u svojem moćnom i strašnom obličju. Razara, pali i ruši. Vodi tešku bitku. On, gore, gromovnik, s onim dolje. Zvijeri u zmijskome, zmajolikome obličju. Što je uzrok bitke? Tko će pobijediti? I kako izgleda kraj? Mitska slika o dvoboju gromovnika i njegova protivnika očuvana je u mnogim kulturama. Neraskidivo povezana s obredima, neprestano je upozoravala ljude na prirodu koja se u sebi uvijek ponavlja, a istovremeno je stabilna i čvrsta. Za drevnoga je čovjeka ona bila sveta, podvrgnuta božanskim zakonima, a promjene u njoj bile su plod božanskih poslova. Ponavljale su se uvijek i iznova, poput vječne borbe gromovnika i njegova božanskog protivnika. Najstariji mitovi govore upravo o tom sukobu i uspostavljanju kozmičkog reda, o pobjedi života nad smrti u stalnim mjenama prirode koja umire i ponovno se rađa. Tragovi im se mogu pratiti do 4. tisućljeća prije Krista, a pažljivim motrenjem možemo ih pronaći u vjerskoj slici svijeta poganskih Slavena. Sve donedavno činilo se da se sakralna slika svijeta naših predaka, koji su ove prostore počeli naseljavati polovicom 7. stoljeća, potpuno izgubila. Kultura koju su sa sobom donijeli bila je usmena, stoga bespismena, iako ispunjena i bogata. Svi ugledni i mjerodavni tekstovi koji su sadržavali zajedničko pamćenje nigdje nisu zapisani. Predavali su se od naraštaja do naraštaja samo usmeno. No sredinom ovoga stoljeća, pomnim istraživanjima, znanstvenici su uspjeli sastaviti i ispričati dijelove priča koje su bile temelj mitološkog vjerovanja naših predaka. Kao najvažnije božanstvo pojavljuje se drevni gromovnik, a glavni sukob upravo jest bitka koju vode protiv svog božanskog neprijatelja, zmajolike zmije. Mit o sukobu boga ili junaka. Ako je bog, često je gromovnik. I protivnika u liku zmije ili zmaja vrlo je raširen u krajnjoj liniji, može se reći, u svjetskoj mitologiji, u mnogim kulturama svijeta. Naravno, filološki se on može pratiti na tekstovima pojedine jezične skupine. Tako se, na primjer, može pratiti u unutar indoeuropske jezične porodice i on je potvrđen zapravo u svim indoeuropskim granama. Među tim granama, naravno, ako nas zanimaju Slaveni i paralele sa njihovim mitovima, onda ih prvo moramo uspoređivati s najbližima, Baltima, pa s Germanima, pa zatim sve to zajedno vjerojatno sa indoiranskom i drugim indoeuropskim granama. Osobito nam je bitno pritom znati imali dobrih podudarnosti u najstarijim indoevropskim potvrđenim tekstovima, a ti su potvrđeni upravo u indoiranskoj jezičnoj grani. I u iranskoj avesti, još bogatije u indijskim vedama. I tu se najstarija zbirka unutar veda, Rig Samhita, koja se sastoji od himana u kojima se hvale bogovi, sadrži i priču ili i aluzije na mit o sukobu boga Indre, koji je vrhovni bog u Rig Samhiti, i njegova protivnika zmije, koja se na staroindijskom zove Ahi. Iz drevnih indoeuropskih predaja, posebno uočljivim paralelama s indijskom predajom zabilježenom u Vedama, saznajemo kako je zmija izazvala gromovnika. Zmija je sebi prisvojila stoku, plodnost, sve bogatstvo i prije svega vode, dažd i ne da nikomu. Ljudi i sva živa bića moraju trpjeti i oskudijevati. No, ni to njenoj pohlepnosti nije dovoljno. Vrhunac je nereda kada se ona u svojoj oholosti izvuče iz špilje i otpuže na goru.
odozdo se ispenje gore. Gromovnik mora otjerati gneza i uspostaviti prvobitni red. To je vrijeme i mjesto pobune. Gromovnik bije zmiju svojim kamenom, svojim topuzom, pušta na nju svoje strijele, protivnik uzmiče, skriva se i napokon se u vodi zavuče pod pan. Tu mu je i mjesto. Gromovnik je pobjedio u dvoboju. Njegov je besmrtni, božanski protivnik pobjeđen. Kiša, obilata, spasonosna i gusta rješenje je sukoba. Gromovnik je oslobodio vode koje je onaj dolje zarobio. Tu mitsku priču nalazimo zapisanu u našim prostorima kao trag slavenskog poganskog vjerovanja. Ti su nam zapisi došli neizravno, a opet jako izravno, u imenima mjesta. Tako nam se imena velikih slavenskih bogova javljaju kao imena gorskih vrhunaca, Perun, kao imena položaja niskih uz ušće rijeke Veles u Novom Vinodolskom, ili Mokošica kod Dubrovnika, ime mjesta koje čuva ime velike slavenske boginje Mokoši. Jednu od potvrda pronaći ćemo jugoistočno od Splita. Ime istaknutoga vrhunca jest Perun, a u podnožju dolje mjesto je koje i danas ljudi zovu Zmijski kamen. Na tom se prostoru jasno prepoznaje kultno mjesto poganskih Hrvata i preko tih imena mitska se zbilja osjeća osobito živo. Potvrda da je upravo Perun u poganskih Hrvata ime strašnoga gromovnika potvrđena je u starim spisima slavenskoga poganstva koji nam otkrivaju i ime njegova zmijolikoga protivnika. Imamo srećom tri pogodbe koje su sklopili još poganski Rusi s Grcima u 10. stoljeću. I te pogodbe su bile zapisane na papiru i ti papiri su se čuvali u ruskoj državnom arhivu. I kasnije su bili unijeti u ruske kronike. I tu mi vidimo kako se poganski Rusi zaklinju u svoje poganske bogove. Tako se ruski knez zaklinje u Peruna, boga svojega, a očito je u njegovoj vojsci bilo i seljaka, jer se zaklinje i na Volosa ili Velesa, koji je bog imutka, bog stoke, dakle bog seljaka koji upravlja tim imutkom. I tako na jedan put vidimo da je Perun bog vojska, on nije samo gromovnik, nego on bog vojnika, on je bog kneza, kneževe družbe, a njegov par u tim zakletvama je Volos ili kasnije Veles, koji je bog seljaka, bog stoke. Iz tekstova se dalje vidi da će Perun ubijati gromovima one koji prekrše pogodbu, a Veles će im oduzeti imutak, stoku, blago. Ponovno se ponavlja priča ispričana u drevnim indijskim vedama. Samo se onaj koji pobjeđuje zmiju zove Perun, a ne Indra. Za nas može biti osobito zanimljivo to da ako analiziramo tekstove Roksanhite možemo ustanoviti da Indra ima niz atributa koje je preuzeo od drugih božanstava. A kada se radi o sukobu sa zmijom ili zlodusima, tada on nosi neke atribute koje je preuzeo od vedskoga boga Parđanije. I kao gromovnik, uvjetno govoreći, jer je pitanje kako treba tumačiti njegovo oružje Vajra. On je naslijedio epitete staroga gromovnika Parđanije. Za nas je osobito značajno to da je ime toga boga srodno, podudarno, sa imenom slavenskoga vrhovnog boga Peruna i litavskoga Perkunasa i latvijskoga Perkonsa. Gromovnik je u mnogim mitologijama glavno božanstvo, poput nama najpoznatijega grčkoga Zeusa. No da je baš grom, ubojito oružje kojim Perun ubija zmiju ili zmaja, očuvano je i u samom njegovom imenu, ali i u riječima koje upotrebljavamo svakodnevno i ne sluteći daleku starinu. Riječ Perun još danas postoji, na primjer, u bjeloruskom, u značenju grom. Javlja se kao sinonim za grom.
Ali zapravo Perun znači onaj koji udara. Onaj koji udara i u vezi je to s glagolom prati. To na prvi pogled zvuči čudno, ali ja se još dobro sjećam kad sam kao dijete odlazio u Šestine i vidio tamo žene na potoku kako peru rublje i kako su snažno udarale mokrim krpama po drvetnim pločama i na taj način prale rublje. Dakle, prati znači zapravo udarati. Iz okamenjenih fragmenata, očuvanih do danas u svakodnevnome govoru, predodžbama, imenima mjesta ili običajima, polako se sastavljaju dijelovi slavenske predaje. Pojavljuju se imena bogova, ali i vjerska slika poganskih Slavena, koja je izrazito topografski orijentirana. Vezana je uz zemljište i uz živi prirodni okoliš. Priče o božanstvima ne vode nas u neke čudne onostrane prostore, već se zbivaju upravo u ovom našem svijetu. Tako je sav svijet podijeljen u dvije božanske sfere, od kojih je jedna gore, a druga dolje. I kad sam to rekao, govorio sam praslavenski, to su praslavenske riječi i praslavenski oblici, koji su još danas živi. Njihovo suprotstavljanje čuva se u banalnoj pjesmici Šetao sam gore dole po zelenoj travi. To je za nas tako dječji neki stih i igranje. A zapravo su tu elementi slavenske vjerske slike svijeta ubačene i zelena trava je bitna i ovi temeljni pojmovi gore-dole. Gore na gori, na kamenu je Perun. Ta gora je zapravo nebo, jer je nebo kameno, kako god to nama čudno zvučalo. I grom, i kada grmi i kada udaraju munje, nije to drugo u najstarinskijim tetočbama, nego da se komadi kamenog neba otkidaju i padaju po nama. Nebo je gore i ono je suho, kameno. To je područje gromovnika. A dolje je voda, vlaga. Tu je mjesto drugoga boga koji se zove Veles i koji je protivnik Perunu. Protivnik već u temeljnom smislu, jer jedan jest gore, a drugi dolje, njemu nasuprot. I on je zmija ili zmaj. Ime protivnika toga boga, kada se opisuje kao zmija, glasi na staroindijskome ahi, a na staroiranskome aži. Podudarno ime se može naći i u grčkom i u nekim drugim, pa i u slavenskom kao onž, už. Ali možda nam je najpoznatiji primjer najslavnijeg avestičkog zmaja koji se zove Aži Dahaka. Njega ubija junak Thraetaona. A Aži Dahaka je nama dobro poznata riječ Aždaha ili Aždaja. Zmija, Aždaja Veles i Perun su protivnici. Oni stoje na raznim stranama svijeta, gore i dolje. Oni imaju razgraničena područja. Perun goni Velesa, bije ga gromom, treska ga munjom i razbija kamenom. No Perun nije bog dobra, a Veles bog zla. Gromovnik je strahovito opasan i lako može ljudima glave doći, može kuću zapaliti. A Veles je darovatelj blaga, bog imutka, stoke, sve bogatstvo dolazi od njega. Za sklad je potrebno samo da svaki bude na svome mjestu. Perun gore, na gori, na suhome, a Veles zmaj, ljuta zmija, dolje u vodi, u špilji, u duplji panja, pri korijenu duba. Uzrok je sukoba kada Veles naruši prvotni božanski red koji u prirodi vlada. To je trenutak kada se Veles uzoholi, uspenje na goru i zarobi sve vode. U božanskome dvoboju gromovnik ga ubija, oslobađa vode i ponovno nastupa vrijeme obilja. Smisao mita o sukobu boga, često gromovnika, i zmije ili zmaja jest u tome da on opisuje oslobađanje ili svjetla ili voda u prirodi. Prava raspodjela, pravodobna i u pravoj mjeri.
svjetlosti i topline s jedne strane, voda s druge strane, tijekom godine, tijekom godišnjih doba, uvjet je opstanka života na Zemlji. Prema tome, taj mit opisuje, na primjer, sukob Indre sa suparnikom Ahijem, koji se često zove onda u nešto mlađoj vedskoj interpretaciji vrtra, opisuje oslobađanje voda koje je taj zmaj zarobio. Dijelovi mitske slike, borba gromovnika i zmaja za vodu, za plodnost, utvrđeni su u našem jezičnom području. Slavenska se predaja isprva čuvala u neprekinutom kontinuitetu i primjenjivala na novo zemljište koje bi nastanili. Upravo sakralnom interpretacijom krajolika saznajemo najviše o poganstvu na ovim područjima. Temeljne točke orijentacije u svetoj topografiji su Gora, Dol i Dubrava. U njima je uočeno religiozno značenje praslavenskih riječi i nastavak poganskih kultova koji su se na osobit način očuvali do danas. Gora, Dol i Dubrava, Gaj Hrastov, posvećen Perunu. A to je zato što je ta dioba svijeta na gore, dolje i sredinu polazi od predodžbe o drvetu svijeta. Kod nas ga češće zovu drvo života, ali upravo u ovom kontekstu bolje je zvati ga drvetom svijeta, kojemu je krošnja nebo, korijenje podzemlje, duplja u korijenju podzemlje, u krošnji je Perun. Mitska slika u kojoj je božanski, zemaljski i podzemni svijet prikazan kao stablo česta je u mnogim kulturama. Stablo svijeta na ovim je prostorima hrast, dub. To je zapravo drevna slika u kojoj je cijeli svijet zamišljen i predočen u liku stabla. Krošnja, koja je gore, predstavlja onaj dio svijeta u kojem žive i djeluju bogovi nebesnici, poput Peruna. Deblo je svijet smrtnika, a korijenje podzemni svijet, svijet umrlih. U korijenju, koje je dolje u vlazi, mjesto je gdje živi Veles, u dublji kao zmija. Oko tog debla i nižih grana lete pčele. Pčele koje također blagodat donose od podzemlja, gdje je bog blaga Veles, u naš svijet, a lete prema nebu, dižu se visoko, lete prema nebu i tako one, kad se počnu rojiti, spajaju podzemlje sa nebom. Isto kao ptice selice, koje su preko zime u podzemlju, kod Velesa, a kad dođe ono odlučno vrijeme o kojem ovdje govorimo, onda one izlete iz podzemlja i dižu se prema krošnjama stabala. Pradavna slika svjetskoga stabla na našim je područjima očuvana u prepoznatljivim imenima kojima su nazvani karakteristični položaji. Jedno od jasnih kultnih mjesta poganskih Hrvata jest već spomenuto brdo Perun kod Splita. Gromovnik Perun odozgo baca dolje kamenje na ljutu zmiju. Dolje ćemo pronaći zmijski kamen, gdje je nekada bio izvor vode. K tomu još dolazi i to da je pod brdom Perunom zemljište koje se zove Dubrava. To je mjesto dvoboja, prozvano po svetom Dubovom Gaju, koji se i morao nalaziti na takvom kultnom mjestu. Mitska zbilja razaznaje se i na drugim mjestima, no često ćemo gore na brdu, na brežuljku ili uz visini gdje bismo očekivali naziv Perun, pronaći crkvu ili ime mjesta po jednom od kršćanskih svetaca. Kroz to dugo vrijeme pokrštavanja došlo je do toga da su se određeni elementi, određene predodžbe, da su se prenosile na kršćanske predodžbe, osobito naravno na kult svetaca. Tako se kao zamjena Perunu nudio prije svega gromovnik Ilija, sveti Ilija, koji je gromovnik i u kršćanskoj predaji, ali uz njega tu je bio dakako i vojskovođa vojske nebeske, sveti Mihovil, arkanđeo. Tu je onda bio i sveti Vid. I oni su najčešće predstavljaju u predaji boga Peruna i mi jako često mnoge tekstove tek tako u tom obliku imamo da je
Perun jedan od tih svetaca. A Veles je sveti Blaž i sveti Nikola. U selu Pokrovnik, u zaleđu Šibenika, nalazimo jasne tragove vjerske predodžbe slavenskog poganstva. Na stjenovitome brežuljku stoji crkvica posvećena svetom Mihovilu. Gromovnik Perun je, pošto su Hrvati prihvatili kršćanstvo, preobraćen ovdje u vojskovođu nebeske vojske. Taj svetac Arkanđeo, osobito prisutan u Šibenskoj biskupiji, prikazuje se kako ubija zmaja. Zemljište u podnožju crkve zove se Dubrava. Odatle se razabire da je na tom položaju bio gaj, sveti hrastik, koji se sastojao od dubova, posvećen gromovniku koji je stolovao, imao svoj dvor na Kamenoj gori na vrhu, što će reći na nebu, u oblaku. U podnožju strme padine, ispod crkvice, ispred Dubrave, ima špilja i u njoj vrelo, u kom čak i u najsušnijem razdoblju ima vode. Tu je mjesto Velesu, dolje u dolu, pri dnu, u duplji, na vodi. Otuda se zmaj, zmija Veles, pokušava uspeti na goru i ugroziti Perunov dvor. Takvim čitanjem ovo mjesto prepoznajemo kao kultni prostor, koji nam pomaže da pronađemo tragove poganskog slavinskog bogoštovanja. To je ta sakralna interpretacija zemljišta koja se prepoznaje. Evo, ja sam jednom se našao u Istri u mjestu koje se zove Gologorica. Natuknica mi je bila gora, jeli, u imenu toga mjesta. I kad sam vidio zemljište, crkvu na Visu, dolje strminu, i onda sam pitao domaća, a gdje je tu dol? A rekli su mi, eno tamo, vidite one kuće tamo kraj. A on govori, a gdje je Dubrava? Veli, pa tu, i pokaže. I oni su mislili da ja znam za ta mjesta. A ja sam naprosto temeljne točke orijentacije u sakralnoj interpretaciji zemljišta. Slavenski mitski krajolik vrlo se jasno razaznaje na Braču. Najviši vrh otoka zove se Vidova gora. Ovdje gromovnika Peruna zamjenjuje kršćanski svetac Vid. Dolje na njezinoj padini nalazi se zmajeva špilja ili drakonjina špilja. U njen zid uklesan je reljef koji prikazuje zmaja. Mit o Perunu i Velesu kao protivnicima možemo tako pronaći na mjestima gdje su zabilježeni poneki tragovi u krajoliku. On nam govori o vjerskim predodžbama od duboke starine preko praslavenskih poganskih vremena do kršćanskih vremena. Ovakva mjesta svjedoče o neprekinutom kontinuitetu kultnoga mjesta, no i više od toga, o kontinuitetu kulta, s izvanjskim preoblikama kako su se mijenjali okviri vjerskih predodžaba. Na Braču, u znamenitu Zmajevu špilju pod Novidove gore, pronaći ćemo i nastavak mitološke pripovijesti. Mjesto sukoba. U kopnenoj unutrašnjosti otoka, kod gornjega Humca, leži mjesto Dubrovice. Nad njim, na uzvisini, crkva je svetoga Mihovila, kršćanskog sveca koji ubija zmaja. Lik ili ime svetoga Mihovila pronaći ćemo na mnogim mjestima koja su u prošlosti bila posvećena poganskim kultovima. Usporedno na sličnim se mjestima pojavljuje još jedan svetac. Rimski vojni časnik iz Kapadokije, kršćanski mučenik, sveti Juraj. Oni Mihovil imaju nešto zajedničko. Obojica se bore i ubijaju zmaja. Mihovil ubija apokaliptičku aždaju, a Juraj pak ubija zmaja kako bi spasio kraljevu kćer koju građani grada Silene moraju žrtvovati zvijeri. Već je davno uočeno da se ispod lika ovoga sveca nalazi stariji predkršćanski junak. No poganski sakralni sloj tek je nedavno dokazan i povezan s drevnim indoeuropskim mitom o dvoboju junaka i zmaja, očuvanom u vedskim himnama te potvrđenim u praslavenskoj mitologiji. Za slavensku predaju to su otkrili ruski indoeuropeisti, lingvisti, Ivanov i Taparov, koji uvijek rade zajedno i koji su najviše toga skupa objavili, oni su tu učinili odlučan prodor, jer je sve istraživanje slavenske poganske religije i mitova bilo bezuspješno, pa je to čak izgledalo posve obeshrabrujuće. A oni su otkrili da se u narodnoj književnosti, u usmenoj književnosti javljaju neki motivi i da se u
pripovjedanju o tim motivima ili u pjevanju o tim motivima javljaju iste riječi, isti sklopovi riječi karakteristični. I uspjelo je pokazati da je to ista indoeuropska predaja kao ona u Vedama. Jedan od običaja koji su poslužili kao polazište pri rekonstrukciji praslavenske mitologije i praslavenskih obreda je nama dosta dobro poznat običaj o Jurjevu, a to su ophodi sa zelenim jurjem koji su bili uobičajeni u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Tu su uz te ophode povezane i pjesme s vrlo bogatim sadržajem i te pjesme kad kada se dojmlju kao da su upravo mitovi. Prošel je prošel, pisani vuzer, došel je došel, jura zeleni, ze zelene gore, vuto rano pole, darujte ga, darujte juru zelenoga. Donesel je, donesel, pejde dugu travicu, lake dugu mladicu, darujte ga, darujte juru zelenoga. 23. dan mjeseca travnja upravo dijeli zimsko doba godine od ljetnog razdoblja. Uz taj dan vezan je i najslikovitiji i najistaknutiji običaj, proslava Jurjeva. Ophodi sa zelenim jurjem nekada su bili ozbiljan događaj u kojem su sudjelovali svi članovi zajednice. Očuvane pjesme koje se pjevaju tom prigodom govore o mladom vitezu, svetome Jurju, koji dolazi u svečanoj odori, na konju i ubija zmaja, te tako spašava djevojke od grozne smrti. Kako su pokazala najnovija istraživanja, mladi junak iz pjesme i običaji vezani uz njegov dolazak sežu u daleku prošlost, stoljeća prije no što su Hrvati naselili svoju današnju postojbinu i prihvatili kršćanstvo. On je u ove krajeve došao s njima, donoseći uvijek u isto vrijeme u godini rodnost i plodnost proljetnoj zemlji. Tako je, na primjer, bilo očito važno, iako se i ne javlja u zapisanim pjesmama tako često, ta unutarnja rima kud jura odi, tut polje rodi. Naravno da sam bio silno pod jakim dojmom kad sam, posegnuvši i ne nadajući se nekom bogatijem nalazu za zbirkama ruskih i bjeloruskih narodnih pjesama, i tamo vidio nailazio na tu rimu. Nalazio na tu rimu u vezi sa svetim Jurjem najčešće, ali i drugim osobama. I tada je bilo jasno da je tu došao do nas u tom detalju jedan ulomak praslavenskog sakralnog pjesništva, praslavenskog obrednog pjesništva. Zeleni se Juraj kroz stihove pjesama otkriva kao mladi bog vegetacije. Običaj koje poznajemo kao jurjevske očuvali su u sebi dijelove starih obreda praslavenskog razdoblja, iz kojih možemo rekonstruirati mitove naših predaka. Pjesme nam govore o mladom junaku koji dolazi iz daleke zemlje. Kuda on hodi, tu polje rodi. On mačem ubija aždaju i dolazi pred vrata dvora. Tu priči nije kraj, no već u ovom dijelu nalazimo usporedbe s već uspostavljenim mitom o najvišem božanstvu, gromovniku Perunu. Jura i gromovnik imaju nešto zajedničko. Jedan i drugi donose plodnost zemlji. Juraj hodom, dok Perun omogućuje rodnost i blagodat, oslobađajući vode koje je zarobio zmaj Veles. Jednako tako i Juraj ubija zmaja. Je li to isti zmaj s kojim se bori i Perun? Jurjevske pjesme skrivaju odgovore o mitološkoj pripovijesti koja čvrsto povezuje ova dva božanstva, otkrivena različitim metodama, u jedinstvenu cjelinu. Pomna analiza otkriće nam razgranatu mitološku sliku o bogovima, njihovim međusobnim odnosima, ljubavima, nevjerama i žrtvama koju su pripovijedali i uz obred ponavljali naši preci. Gledali ste Božanski dvoboj, petu epizodu serije Zagonetni mit. U 6. epizodi, Božanskoj svadbi,
Pogledajte, iz koje zemlje dolazi mladi bog vegetacije? Tko će mu biti nevjesta? Kakva veza spaja Jurija i njegovu nevjestu s Perunom? Što je zajedničko zmaju Velesu i Juriju? Ima li ova mitološka priča sretan kraj? Pogledajte u Božanskoj svadbi, posljednjoj epizodi serije Zagonetni mit.